Oko 143 tisuće stranih radnika u Hrvatskoj nema primjerenu zdravstvenu skrb. Iako im je zakonom omogućeno to pravo, liječnici obiteljske medicine često se ne mogu sporazumjeti s njima. Liječnica obiteljske medicine i zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore Vikica Krolo istaknula je kako na ovaj problem nailaze liječnici obiteljske medicine širom Hrvatske. Kolege iz obiteljske medicine širom Hrvatske su nam se potužile i u komoru da ne mogu liječiti takve pacijente jer ne razumiju, oni sami ne znaju objasniti što ih tišti. Može se dogoditi nesreća na radu, zapravo njihova su tada i osnovna prava ugrožena. Često poslodavci dolaze s njima u ordinacije i govore u njihovo ime, što znamo da je niti po zakonu o zaštiti prava pacijenata, niti je vjerojatno vjerodostojna nekakva informacija. Neki od njih ne govore ni hrvatski ni engleski jezik, te liječnici uslijed loše komunikacije strahuju da će doći do liječničke greške. Pa svakako svaki radnik u Hrvatskoj ima pravo na zdravstvenu zaštitu. Međutim, kod ljudi koji nam dolaze iz trećih zemalja, čije jezike mi ne govorimo, a oni ne govore hrvatski ili ne razumiju ni engleski, teško nam se s njima sporazumjeti. U tom slučaju je zapravo ugrožena njihova sigurnost kao pacijenta, jer ne možemo razumjeti u stvari šta ih tišti i ne znamo kako bi ih liječili, a pri tome je sigurno onda i ugrožena sigurnost liječnika da ne bi napravio liječničku pogrešku. Liječnici također ne znaju njihov zdravstveni status od ranije, te jesu li cijepljeni i imaju li u trenutku ulaska u Hrvatsku neku zaraznu bolest. Imamo problem da mi ne znamo kad oni ulaze u našu zemlju, njihov zdravstveni status od ranije, iz kojih područja dolaze, kakve endemske bolesti imaju i da li su se cijepili protiv onih bolesti protiv kojih mi u Hrvatskoj cijepimo obavezno ljude. Zapravo to su uglavnom normalno nekakve zarazne bolesti, tuberkuloza koju smo mi skoro sa cijepljenjem iskorijenili, ali ne znamo da li će ponovno doći do porasta takvih bolesti. Uglavnom su to znači zarazne bolesti i tuberkuloza. Do sada nije bilo propusta, ali s obzirom na veliki broj stranaca ne znači da ih neće biti. Da li se do sad tako nešto dogodilo, nemamo nikakvu prijavu, tako da ne znamo. Pretpostavljamo da nije, ali s obzirom na ovaj veliki broj stranih radnika, svakako da se može dogoditi da u tom nerazumijevanju sa pacijentima ih krivo razumijemo i krivo liječimo. Ne znamo, kao što smo rekli, njihov cijepni status, ali kad krenete sa liječenjem, ne znate možda ni na što su alergični, kakve kronične bolesti inače imaju, da li su alergični na neki antibiotik, pa pretpostavljam da onda bi u tom slučaju sigurno bilo teže izabrati pravi lijek za njih. Hrvatska liječnička komora upoznala je Ministarstvo zdravstva s ovim problemom, te su im predložili da poput Engleske uvedu 24 sata online liniju sa ovlaštenim prevoditeljima kojima se strani radnici, kad trebaju zdravstvenu zaštitu, mogu javiti, zaključila je liječnica Krolo.